donaciju Karoline Osijek podijelili su danas obiteljima s većim brojem djece članovi humanitarne udruge Rijeka ljubavi. Donaciju dobila i Sigurna kuća, a zahvaljujući donaciji jedne Osjećanke, jedna obitelj dobila i perilicu te kolica za djecu. Predsjednica udruge Štefica Čučak najavila i daljnje akcije pomoći, no i upozorila kako od poduzeća ne mogu dobivati hranu jer oni koji doniraju na nju moraju plaćati PDV. Što je nedopustivo. Jeftinije im je robu bacati. Dakle, inspekcija to tolerira, da naši građani spuštaju ih na još nižu razinu, da vade tu hranu iz kontejnera, što je nedopustivo i sramno. Istaknula i kako poziva Osjećane koji žele pomoći da mogu donijeti hranu, ali i namještaj, odjeću, sve što im ne treba, jer to siromašnim obiteljima s velikim brojem djece itekako može biti od koristi. Donacije se mogu donijeti u prostorije udruge Rijeka ljubavi u Štrosmarevoj ulici u Osijeku ponedjeljkom i srijedom u vremenu od 10 do 12 sati. Obitelji koje žele pomoći siromašnima mogu im i osobno donijeti pomoć, a adrese onih koji su u potrebi mogu dobiti od udruge. Dodatne informacije o tome kako pomoći mogu se dobiti na telefon predsjednice udruge na broj 091 256 0350.